Rade po 16 sati na dan, polovica njih nikad ne ide na godišnji odmor, a isto toliko njih nikada nije bilo u inozemstvu. Radi se o seoskim ženama koje su jučer obilježile svoj dan. Tom je prilikom izabrana i najuzornija seoska žena Zagrebačke županije. Ona se zove Željka Tomašec, vodi obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, vozi traktor, brine 140 svinja, 30 vrsti povrća, uzgaja cvijeće, prodaje na tržnici, a uza sve to stigla je poslije podne provesti s našom Aidom Šukuricom. Ovo je Corleone, pastuh koji svakodnevno trči po 100 hektara zemlje obitelji Tomašec. Ne boj se tak. Ovo je jedna od 100 životinja za koje brine gospođa Željka. Sve ih mora nahraniti prije jutarnje kave. Dan počinje jutro u 5. Znači od ustajanja, zatim slijede hranjenje životinja. Priprema, znači tovari se povrće u aute i kreće se prema tržnicama. I to je samo početak radnog dana. Brine se o životinjama, voću, povrću, cvijeću i velikoj obitelji. Po izboru Zagrebačke županije, ovo je najuzornija seoska žena. A kakva ona treba biti? Kakva? Mora imati sve pod kontrolom. Znači, mora imati 3,5 ugla kuće na sebi. Eto. I mora biti umorna? Pa, umorna mora biti malo umorna. Obitelj ju je prijavila, komisija je pregledala i ocijenila imanje, čistoću i uređenje okućnice. Osim konja, ova obitelj drži 64 krmače i 10 ovaca koje su u funkciji kosilice. Evo Željka, neka statistika kaže da 50% žena koje rade na selu nikad nisu bile na godišnjem. Je li tako i kod vas situacija? A nije. Evo na svu sreću nije, znači spadam u onu drugu polovicu. Možemo se dogovoriti, s obzirom da imamo 2 odrasla sina koji su ostali doma, koji rade s nama. Ide se na godišnji. Ulovi se nekakvih 7 dana godišnjega, onako ljeti. Cijeli ovaj biznis trebala bi preuzeti njezina 2 sina. 23-godišnji Krešimir i 26-godišnji Tomislav. Kako to da ste vi ostali na selu kada svi toliki mladi odlaze sa sela? Što vas je zadržalo? Pa evo, mi smo vidjeli neku budućnost u toj poljoprivredi i jednostavno to volimo i time smo se odlučili baviti. Oba dva smo završili poljoprivrednu školu. Ova žena zmaju s brigu o svim životinjama ima i plastenike s povrćem i cvijećem. Polja ove multiflore pripremaju se za prodaju na blagdan svih svetih. Sada je pred Željkom sljedeći korak. Nakon najseoske žene u županiji ide na državno natjecanje u nedjelju. Od sinova potporu ima. Je li mama najbolja na svijetu? Pa, najbolja je, jer je naša. Ovoga, normalno da nema nje, teško bi to sve ovoga bilo. Ona nas drži na okusu. Konkurencija je velika, a pobjednica na državnom natjecanju osvaja 15.000 kuna. Željka skromno kaže, neka najbolja pobjedi. Toliko za večeras, hvala na pozornosti, lako vam noć. RTL.